Antun Živić, David Sušac i Dario Dorušak. Članovi su to hrvatske zaprežne reprezentacije. Trojica najboljih od 9 koji su pristupili kvalifikacijama, vozači s vrhunskim rezultatima na državnoj razini. 2 puta sam bio državni prvak. Ove godine je posebno bilo da sam izašao s Kobila prvi puta i postao državni prvak. Natječem se aktivno u seniorskoj konkurenciji već 6 godina. Prije tog sam se natjecao u juniorskoj konkurenciji. Prošlogodišnji sam prvak Hrvatske. Do sada najbolji rezultati su 3 puta vice prvak Hrvatske, znači vozimo isključivo konje svog uzgoja. Zaprežna reprezentacija je spremna. Ovih dana teku posljednje pripreme za vozače koji će hrvatske boje braniti na svjetskom natjecanju u vožnji dvoprega u Slovenskoj Lipici. Put naših vozača je bio prije svega naporan i dugotrajan. To je ciklus u kojim oni moraju postići određene rezultate u dresurnim vožnjama, proći kvalifikacijske utakmice, s tim da dresurna vožnja mora imati najmanje 65 bodova i moraju završiti najmanje 2 natjecanja u godini dana po pravilima Međunarodne konjičke federacije. U Sloveniji će se natjecati vozači iz više od 20 zemalja. Hrvatska je reprezentacija daleko od vrha, no potencijal koji imamo, tvrdi izbornik, puno je veći. Generalno imamo najbolje konje na svijetu, uvijek to tvrdim. Evo, tu je i trener Jambor koji to može potvrditi, ali naš problem je neulaganje u edukaciju naših kadrova. Pa je Hrvatima u pomoć stigao mađarski trener. Vaša federacija i ovi dečki čine velike napore da vrate ovaj sport tamo gdje mu je mjesto, jer imate tradiciju s Lipicancima i zajedničku povijest s nama Mađarima i Slovencima. Imate i velike talente, no zastarjelu tehniku vožnje. Ovi dečki su odlični učenici i uspjeli su to promijeniti. Njegov angažman je započeo 2014. godine kada je došao na seminar koji je organizirao Centar za ruralni razvoj Panonika i to je bio cilj da se pomaknemo prema modernom, odnosno onim tehnikama i načinu vožnje koji suci danas preferiraju. Ovaj tradicionalni ili stari način vožnje, on nije loš da vi uništavate konje ili tako dalje, ali jednostavno nije prijemljiv oku sudaca i onda se postižu loši rezultati u ocjenama. A najbitnije je kondicijski pripremiti konje kao prvo, a onda zatim nakon kondicijske pripreme potrebno je odraditi kvalitetno pripremu za dresuru, potrebno je razumjeti konje, razumjeti njihove probleme, potrebno je raditi s njima na svakodnevnoj bazi. Kolika je čast, naravno, uz 23-24 zemlje u svijetu koja su imaju razvijeno taj sport, znači koji svaka u jednom recimo sezoni imaju po 10 natjecanja, ovako velikih kao što mi imamo u odnosu na Hrvatsku jedno, znači da je sport puno, puno razvijeniji. Ne pruža se puno puta u životu da, pogotovo tako kad je zahtjevno za te kvalifikacije odraditi, za takve konje nešto obučiti, pogotovo kad sam čovjek obuči i kad dođe do nečega, onda to teško to opisati kolika je to cijena. Senzacionalne rezultate, tako hrvatska reprezentacija ne očekuje još. Kvalitetna državna potpora u financijskom obliku uz usvajanje novih modernih tehnika, visoko kvalitetna grla koja imamo te veliki entuzijazam vozača, zalog su da u ovom sportu najbolje godine tek dolaze.